Zadnje 26. kolo prve županijske nogometne lige priredilo nam je puno uzbudljivih rezultata i zanimljivih završnica. Kolo je otvorila ekipa Fontane koja je na domaćem terenu s minimalnih 1-0 svladala momčad Istre i Stara i tako potvrdila treću poziciju na tablici. U Vodnjanu je nastradao Montić od strane drugoplasirane ekipe prvenstva iz Ližnjana. U Rovinjsko selo doputovala je Iskra i kući odnijela jedan bod, dok je Vrsar na gostovanju kod Jedinstva Modinac uzeo sva tri boda u pobjedi i 1:4. U Rapcu je palo najviše golova, njih čak 11, a u takvoj golijadi deblji kraj je izvukao domaćin koji iz svoje mreže loptu vadio 8 puta. Slavila je ekipa Banjola koja je tako na uvjerljivi način zadržala prvo mjesto na tablici. Žmin je dočekao Istru iz Pule i pokerom u mreži uzeo 3 boda. Konačno, zadnji par je onaj između Smoljanci Sloboda i Potpićan Učka. Gosti su stradali s 3-0 i tako sezonu završili porazom. Konačna tablica prvenstva izgleda ovako. Banjole su osvojile naslov prvaka sa 65 bodova na kontu, dok 3 manje ima ekipa iz Ližnjana. Na trećem je mjestu Fontana, a s bodom manje slijedi Smoljanci Sloboda. Žmin je ovogodišnje natjecanje završio na 5. mjestu, dok je Iskra zauzela 6. mjesto. S 38 bodova na 7. mjesto pozicionirala se Istra iz Pule, a odmah iza njih nalazi se ekipa iz Vrsara. 9. mjesto pripalo je Mladosti iz Rovinjskog sela, a potom slijedi skupina od 10. do 13. mjesta koje dijeli samo 4 boda. To su Rabac, Preporođeni Montić, Jedinstvo Mladinac i Potpićan Učka 72. Zadnja pozicija pripala je Istri i Stara koja je tako sezonu završila s 13 bodova. Ove sezone ništa manje zanimljiva borba nije bila niti na listi strijelaca. Zlatna kopačka pripala je Damjaniću iz Žminja s 24 gola, a slijedi ga Jelenić iz Ližnjana s 2 manje. Simeunović iz Banjola 20 je puta ove sezone pogađao gol protivnika. Na listi strijelaca našao se još jedan igrač iz Žminja, Leonardo Žulić, koji je zabio 18 pogodaka. U suradnji s portalom Istra Sport predstavljamo najboljih 11 igrača po županijskim ligama Istre. Rezultat je to izbora kapetana i trenera momčadi. Prva županijska nogometna liga dala nam je sljedeću 11-orku u sastavu 4-3-3. Na vratima Rešidović, zadnju liniju čine Salihović, Ćosić, Pavić i Andreja Banić, sredinu najbolji igrač lige Vijatović, Simeunović i Sardelin, a u napadu su Jelenić, Balde i Damjanić. Na klupi izbornik Dragan Tomić i pomoćnik Vjekoslav Dorčić. Fontana je zadnju utakmicu ove sezone odigrala protiv posljednje ekipe prvenstva Istra i Stara u izravnom prijenosu na našem YouTube kanalu. Iako su mnogi očekivali pravu golijadu, izgleda da je natjecateljski ritam u prvenstvu i kupu Istre ostavio danak na igračima Vjekoslava Dorčića. Prvu priliku na utakmici pišemo u 3. minuti kada je Manuel Šegon pokušava prevariti vratara izravnim udarcem iz kornera. Nova odlična šansa za domaćina došla je u 18. minuti kada Banić Andreja probija po boku i snažno tuče, no lopta ipak pogađa stativu. I onda, 3 minute kasnije, pokazat će se ključni trenutak utakmice. Drugi korner i ponovno izravni udarac na gol, ovog puta gostujuća obrana loše reagira i Manuel Šegon pogađa za 1-0. Igrala se 25. minuta kada se sveprisutni Banić Andreja mogao upisati u strijelce nakon odličnog prolaska kroz gostujuću obranu. Tražio se tu prekršaj na Baniću, no glavni sudac je samo odmahnuo rukom. Istra i Stara svoje prilike tražila iz kontri, a jednu takvu vidimo u 27. minuti, ali loše to bila reakcija napadača Udovičića. Prije kraja prvog poluvremena upisali smo još dvije šanse, po jednu sa svake strane. Prvo je Ferenac zaprijetio u 37. minuti i pogodio prečku, da bi 5 minuta kasnije Salković zaprijetio na drugoj strani nakon okomitog ulaska u kazneni prostor domaćina. U 70. minuti dvije šanse za Fontanu. Nakon prekršaja sudac pušta prednost, Ferenac tuče po golu, a u ponovljenoj prilici loše reagira Jakeljić koji je ovo jednostavno morao iskoristiti. Kako je domaći trener odlično posložio momčad, vidimo u ovoj situaciji.
Valentino Banić oduzima loptu na centru i sjajno pronalazi Prenca, koji se u ovoj prilici i nije najbolje snašao. Pred kraj utakmice u strijelce se mogao ponovno upisati Šegon, ali Čituljski brani izglednu priliku. I to je bilo sve od ove utakmice. Fontana je upisala 3 boda koje su joj pomogla zadržati treću poziciju na tablici. Bila je ovo odlična sezona za momčad iz Fontane, koja je osim sjajnih partija u prvenstvu, odlične nastupe pokazala i u finalu kupa protiv Porečkog Jadrana. S druge strane, Istra i Stara skupila je najmanji broj bodova i prvenstvo završila na posljednoj poziciji. U Žminju se odigrala utakmica za prestiž između dvije ekipe bez rezultatskog imperativa. Prvenstvo je za njih već bilo odavno gotovo, što znači da smo mogli uživati u golijadi koju su nam pripremili. Već na samom startu prijeti domaćin. Turčinović u 10. minuti ima snažan šut, ali to nije bilo dovoljno precizno za promjenu rezultata na semaforu. U 23. minuti prvi pogodak, i to naravno zabija Žulić Leonardo nakon odličnog kretanja po rubu kaznenog prostora. U nastavak utakmice bolje ulazi domaćin. Žulić u 61. minuti svojim drugim na utakmici, odnosno ukupno 18. pogotkom u prvenstvu, povećava vodstvo na 2-0. No, gosti smanjuju rezultatski minus preko Romana Žila u 65. minuti, nakon što se isti igrač našao na pravom mjestu u pravo vrijeme. Najbolji igrač prve županijske lige po ocjeni svih trenera i kapetana momčadi, Vijatović Robert, dovodi svoju ekipu u egal u 83. minuti. Prekršaj za najstroži udarac dosuđen je u 90. minuti, a koju priliku ne propušta realizirati najbolji strijelac prvenstva Alen Damjanić za njegov 24. pogodak. Točku na i na ovoj utakmici postavlja u sudačkoj nadoknadi Orbanić snažnim udarcem po sredini gola. Žmin je ovom pobjedom sezonu okončao na 5. mjestu s 46 bodova, dok je Istra Pula završila na 6. mjestu sa 6 bodova manje. Obje momčadi pokazale su sjajne igre ove godine, a mi se nadamo kako će tako nastaviti i na jesen. U Savičentije momčad Smoljanci Sloboda ugostila mladu i perspektivnu ekipu iz Potpična. Domaćin je želio 3 boda, ne bi li se probio do 4. pozicije na tablici, dok su gosti tražili bijeg iz zone ispadanja. Uvodnih 15 minuta utakmice nije dalo nikakve ozbiljnije prilike, a onda je krenula prava lavina šansi i golova. Prvo je u 18. minuti zaprijetio Macan Stanić s ruba kaznenog prostora, da bi se u prilike potom upisao Ivanović samo minutu kasnije s iste udaljenosti. Treća sreća bila je sretna za Matiju Mišana, koji dovodi svoju ekipu u vodstvo nakon ubačaja iz kuta. Zanimljivu situaciju vidimo u 28. minuti. Šansu za goste pokušao iskoristiti Pincin, no domaći vratar je pokupio loptu. Tražili su gosti indirekt u ovoj situaciji, ali sudac je samo pokazao da se igra nastavlja. 2 minute kasnije, povećanje vodstva. Ubačaj iz kuta, a tamo najviše skače Furlanić i zabija za 2-0. Jednosmjerna utakmica nastavila se u drugom poluvremenu, kada u 50. minuti Mišan Mauro snažno tuče i pogađa prečku. Najveću priliku na utakmici za goste upisali smo u 61. minuti preko Pamića, no nije to bilo dovoljno precizno da bi se ugrozilo domaći gol. I onda u 78. minuti Peršić efektnim pogotkom postavlja konačnih Smoljanci Sloboda 3, Potpičan Učka 0. Bilo je ovo odlična sezona za ekipu iz Savičente, koja je dokazala da se može nositi sa svakom momčadi ove lige. S druge strane, Potpičnu slijedi neizvjesna sudbina, a ekipa Sempre Kvija se nada da će njihove utakmice pratiti i u idućoj sezoni. Lider prvenstva, ekipa iz Banjola, uputila se u Rabac na još jednu tešku utakmicu. Ulog je bio velik, a nagrada je naslov prvaka prve županijske nogometne lige. No, nije dobro počelo za goste. Već na samom startu, u prvoj akciji, Celestin zabija nakon loše reakcije obrane Banjola. Gosti su se ipak pribrali i u samo 4 minute režirali veliki preokret.
Prvo je u 8. minuti Bagarić sjajno reagirao i pogodio za izjednačenje, da bi potom i Bobić 2 minute kasnije zabio nakon ubacivanja iz skraćenog kornera. Nisu se domaći dečki niti odmorili od golova, a već je im Širević povisio rezultat na 1-3 nakon ubačaja na prvu stativu. Utakmica naravno nije mogla proći bez najboljeg strijelca Banjola, koji u 20. minuti zabija glavom za 1-4. Sve ono što nije prolazilo prema mreži domaćina uspijevao je zaustaviti Terzić, a jednu od odličnih reakcija vidimo i u ovoj prilici nakon voleja Rakovca. Samo minutu kasnije Dobrić smanjuje na 2-4 nakon školski odigrane polukontre. Prije kraja poluvremena u strijelce se pod ko zna koji put iz slobodnog udarca ove sezone upisao Simeunović i tako postavio rezultat 2:5. Drugo poluvrijeme otvoreno je s goditkom za 2-6 koji nažalost nije snimljen od strane domaćina. Do kraja utakmice gosti su zabili još 2 gola preko šnura i to u 70. te u 75. minuti. Konačnih Rabac 3, Banjole 8 postavio je Belo u 89. minuti, a niti tu snimku gola nažalost nismo zaprimili. Ovom pobjedom ekipa Banjola proslavila je naslov prvaka u prvoj županijskoj nogometnoj ligi. Čestitamo novom osvajaču prvenstva u želju da i iduće sezone pokaže odlične partije. Nalazimo se na Odrozini, čestitamo za naslov prvaka, recite nam kako ste vi vidjeli ovu sezonu? Hvala na čestitkama, pa sezona je bila dosta dobra, čak bih rekao odlična. Prvi dio sezone smo imali lijepu prednost, drugi dio smo to uspjeli zadržati i na kraju mislim da smo ipak zasluženo osvojili to prvo mjesto. Imali smo dosta dobar niz i prvi dio, znači imali smo jedan remi u Ližnjanu i zaostala utakmica protiv Žminja, isto remi koji smo odigrali u drugom dijelu sezone i drugi dio smo odradili, znači 3 remija i 1 poraz, tako da na kraju kad zbrojimo sve, znači 5 remija i 1 poraz u cijeloj sezoni, dosta dobro, čak bih rekao odlično, 65 bodova, mislim da je to veliki uspjeh. Imali ste, sad ste se dostakli pitanje remija i poraza, odlična zaista sezona, imali ste čak 11 utakmica bez poraza. Pa da, bilo je tih nizova puno, da ja to sad baš nisam pratio toliko, bilo je tu i kup utakmica gdje nismo izgubili, recimo, ajde kad smo već kod toga, 4 godine nismo izgubili kupu, a nismo došli recimo u finale, što je velika šteta, 3 godine smo ispadali na penale, jednu godinu smo odustali nakon one korone, nismo nastavili natjecanje, tako da bilo je tih nizova puno, da, kad zbrojimo, sad ne mogu na pamet, malo, kažem, sve je došlo prebrzo, ali da, ako je 11 utakmica bez poraza, da, super. Jako ste zadovoljni, prepostavljam, jasno. Stvarno sam prezadovoljni. Treba reći, niste samo vi prvi, tu iza vas Ližnjan, tu je također i Fontana, tu su i Smoljanci Sloboda, zaista odlične ekipe i dojem je da se kvaliteta nogometa u prvoj županijskoj diže iz godine u godinu. Pa ja bih tu spomenuo i Žminj, recimo, čak i Iskra Vinež, dobra ekipa, igra lijep nogomet i Žminj, nisam očekivao čak da će oni biti s nama u borbi za to prvo mjesto, oni su, ajmo reći, malo kiksali. Pa da, diže se, da. Mislim da ima puno kvalitetnih ekipa, to su pokazali kup utakmice gdje recimo Fontana je pobijedila Buje, Pazinku i tako, i neke druge ekipe su čak potpičan koji se borio za opstanak, je recimo izgubio od Pazinke, mislim čak 1-0, ono. Tako da ima kvalitete, opet ima ekipa koje se u nekim dijelima sezone raspadaju i tako, to je ono. Ona lošija strana priče gdje neke ekipe jednostavno ne mogu izdržati cijelu sezonu u tom ritmu i onda, ne znam, bude ajmo reći ružnih rezultata i sve, ali ima stvarno 5-6 ekipa koji igra dobar nogomet, koji mogu igrati bez problema i više liga, puno dobrih igrača koji su igrali ajmo reći u višem rangu natjecanja, koji mogu još uvijek igrati, ali evo, zbog raznih razloga su tu gdje jesu. Poznavatelji nogometa kažu da dugo u Banjolama nisu vidjeli takvu koheziju među igračima, cijeloj toj momčadi, cijeloj fami oko kluba. Je li to tajna vašeg uspjeha? To je tajna, da.
Da, apsolutno, da. Apsolutno, dugo nisam imao takvu ekipu karakternu gdje su dečki vukli, gdje su oni htjeli, njihova želja za uspjehom, za prvim mjestom, ja mislim da ona na kraju presudila. I kvaliteta, naravno, ali bilo i druge kvalitetne ekipa, ali oni su jednostavno cijelu godinu od početka do kraja vukli, htjeli su to prvo mjesto, bili su, ajmo reći, na granici, ono, izdržljivo se, dali su svoj maksimum, mislim iz ove ekipe da se izvuku maksimum. Sad slijedi mali odmor, pa onda pripreme za iduću sezonu, možete nam otkriti, hoćemo li vidjeti neka pojačanja u momčadi? Pa, još je prerano govoriti. Ili ne biste to htjeli otkrivati? Htio bi otkriti kad bi znao, ali meni je prvo slijedi razgovor sa igračima koji su iznijeli teret i ove sezone. Prvo moram ovaj razgovor naravno sa upravom kluba da vidimo šta i kako dalje. Onda ovaj razgovor sa igračima koji su ovo sve ostvarili, a onda dalje nisam još nekim razgovarao, tako da još mi je prerano o tome govoriti. Za kraj moramo vas pitati, neke vaše kolege igrači rekli su da svaki trening pretvarate u natjecanje da biste izvukli ono najbolje od svojih igrača. Ne znam kako drugi rade. Meni je to normalno da radimo, nije to sad nešto, to se stvara neka slika o meni da ne znam da imam prejake treninge, da puno tražim od igrača, meni je to normalno, ne znam kako drugi radi, ali mislim da bez toga sigurno ne bi bili gdje jesmo, drugi rade možda drugačije, ali ja u to ne ulazim i radimo tako, mislim da oni to su dosta dobro pratili i sad ne znam, kažem, kako drugi funkcioniraju, meni je to sasvim normalno da se tako radi. Hvala vam na razgovoru i želimo puno uspjeha u idućoj sezoni. S nama je tajnik NK Banjole, iza vas zaista jedna fantastična sezona. Kako ste vi to vidjeli iz svog kuta? Pa jako sam zadovoljan, i igrači su me iznenadili i svaka njih čast. Šta su izdržali cijelu sezonu, od početka su bili lideri prvenstva i ja njih čestitam na tome i zahvalan sam na... Pitali smo trenera, moramo pitati vas, kakav je vaš dojam, zaista evo, kvaliteta nogometa se u prvoj županjskoj diže iz godine u godinu, vi ste napravili taj jedan veliki iskorak sada i zaista ste digli kvalitetu na jednu višu razinu. Pa evo, kvaliteta se diže iz godine u godinu i ima dosta klubova kvalitetnih, mislim od Ližnjana, ne znam, Fontane, Žminj, Iskra ima, i Vrsar je dobar, oni su malo bili prvi dio slabije rezultate, ali inače su, lani su bili prvaci, tako da, a i ostale ekipe su, dobro. Ako ne igraš 100% protiv njih i ne daš sve od sebe, neće ih i pobijediti. Vidjeli smo borbenost igrača na terenu, ali svi kažu ništa manja borbenost ni upravi ni na mjesto tajnika. Vjerujem da ste podnijeli veliki teret na svom leđima da biste ovu sezonu izgurali onako kako ste zaista i uspjeli u konačnici na prvom mjestu. Pa tako je, da, mislim, ima nas, uprava je, ima nas dosta, a imamo i dosta ekipa, imamo 7 kategorija i onda to sve treba popratiti. Prije smo razgovarali, rekli ste da biste možda želi iskoristiti priliku i zahvaliti se svim oko kluba, svim ljudima oko kluba, sponzorima i podupirateljima. Tako je, da, zahvaljujem se najprije predsjedniku i svim sponzorima koji nas prate, da možemo to izgurati do kraja. Hvala vam puno na razgovoru i čestitke još jednom i sve najbolje želimo u idućoj sezoni. Hvala vama i vidimo se. Prelazimo na drugu županijsku nogometnu ligu u kojoj se također odigralo zadnje kolo. Petrovija je na svom stadionu izgubila od Vunjana 1-0, dok je Brtonigla Nova Vas uvjerljivo slavila protiv Albanona s 4:1. Visokih 7-0 pisalo je na semaforu pri završetku utakmice u Novigradu, gdje je domaćin Dajla svladao Pomin. U Štinjanu je Ivan Šistov zapečatio sudbinu Buzeta koji je izgubio s 4-1, dok je u Svetom Petru u Šumi Puris pobjedio Višnjan s rezultatom 4-2. Najviše golova u ovom kolu palo je na utakmici Kašteliro-Labinci i Kanfanar, završilo je 2-7 u korist Kanfanara. Konačno, poslasticu kola pustili smo za kraj, gdje se u Krnici odigrao direktan susret za naslov prvaka, koji je u konačnici pripao ekipi Arne Peruški koja je slavila s 2-1 protiv gostiju iz Umaga. Pogled na konačni poredak odaje nam da je ova sezona bila itekako uzbudljiva do samog kraja. Ekipa Arne Peruški završila je na vrhu s 58 bodova, dok je Dajla u konačnici zauzela drugo mjesto s 55.
Umag je natjecanje okončao na trećem mjestu s 52 boda, dok 45 bodova ima ekipa Kaštelin-Lubinci na četvrtoj poziciji. Selimo na sredinu tablice, a tu se nalaze ekipe Višnjana i Vodnjana s 40 bodova, potom Brtonigla Nova Vas koji ima 4 manje, dok je Štinjan zauzeo 8. mjesto s 34 boda, baš kao i njihov pratitelj Buzet na 9. mjestu. Razlika između Kanfanara na 10. Purisa na 11. te Pomina na 12. mjestu je samo 3 boda, dok su posljednje dvije ekipe Petrovija s 21 bodom te Valbanon s 15. Kako smo najavili u prethodnoj emisiji, Brombara je cijelo prvenstvo predvodio vrh liste strijelaca bez konkurencije, no to se u ovom kolu promijenilo, pa je konačni vrh tablice ipak zauzeo Ivan Šistović Štinjana s 22 pogotka. Spomenuti Brombara iz Umaga dao je svoj doprinos u vidu 20 zgoditaka, dok je njegov klubski kolega postigao jedan gol manje. Spomenimo još i da se Matošević iz Dajle nalazi na 4. mjestu s 18 pogodaka. Zanimljivo je tako primijetiti da je za igrače Arne Peruški nije bilo mjesta na ovoj tablici iako su osvojili naslov prvaka. Njihov najbolji strijelac je Barlijan Daniel s 8 golova. U sastavu najboljih 11 druge županijske nogometne lige očekuje nas strašna ekipa u rasporedu 4-2-3-1 na čelu s izbornikom Darkom Zdrilićem i pomoćnikom Bojanom Barićem. Na vratima Novaković, a ispred njega dva stupa obrane Totić i Jurić, bočni igrači su Topić i Kert, dok središnji dio terena pripada Omrčenu, Josipu Perušku i Banku. Udarna napadačka trojka su Mišić, Jašarević i najbolji strijelac lige Ivan Šistov. Kada nekome želite opisati čar županijskog nogometa, pokažite mu ovu scenu u kojoj oba konkurenta za naslov prvaka slave nakon odigrane međusobne utakmice, iako su bodovi otišli samo na jednu stranu. No, vratimo se mi na početak i pogledajmo kako je sve krenulo. U Krnici su se pred 500 gledatelja susreli Arne Peruški i Umag. Igralo se zadnje kolo u kojem je domaćinu bio dovoljan bod za osvajanje prvaka, no to su gosti mogli zakomplicirati osvajanjem sva tri boda, koje bi im donijela dugo očekivanu titulu. No, da to neće biti jednosmjerna utakmica, mogli smo vidjeti već u samom početku. Igrala se 3. minuta kada prvi prijeti domaćin preko Mihalića, a onda u 24. minuti pravi deliri. Nakon dva skoka, lopta se odbija do Jašarevića koji precizno gađa sami kut gola za veliko slavlje gostujućih navijača. Puklo je u toj prilici i ograda, bacale su se baklje, ali to je sve dio navijačkog folklora i čar županijske lige. Domaćini su onda krenuli u puni napad, znajući da im ovakav rezultat nikako ne odgovara. U 26. minuti kapetan Peruško Josip ubacuje 16-terac za Špigića, koji ne uspijeva iznenaditi igrače u žuto-plavim dresovima. Pomalo mirna igra u idućim minutama prekinuta je velikim slavljem domaćina nakon što se Mišić othrvao svojim čuvarima i prebacio na drugu stativu, a tamo se u pravo vrijeme našao Peruško Josip koji zabija za 1-1. U nastavku utakmice uzbiljnije su ušli domaćini koji prijete preko Mišića u dvije prilike. Prvo u 46. minuti slobodnog udarca, a potom i u 60. nakon što je ukrao loptu i lijevom nogom pokušao matirati Ferlina. Znajući da im bod nije dovoljan, Umag je promijenio formaciju, uveo nekoliko ofenzivnijih igrača što je omogućilo domaćinu potpuni preokret u utakmici. Kapetan dubinskom loptom pronalazi Pujića koji hladnokrvno zabija za potpuni preokret. Pred kraj susreta vidjeli smo još jednu veliku šansu za Arne Peruški kada je Stipanović srušio Barlijana, a glavni sudac utakmice Pekunović Petar pokazao na izravan udarac s bijele točke. U borbi Barlijana i Ferlina kao pobjednik izlazi gostujući Vrtar sjajnom obranom u 87. minuti. Do kraja susreta upišimo još i drugi žuti karton za domaće kapetana u 92. minuti. Bila je to utakmica u kojoj su obje ekipe u konačnici mogle slaviti. Arne Peruški je tako u godini kada obilježava 50. obljetnicu postojanja upisao naslov prvaka u drugoj županijskoj nogometnoj ligi, dok će Umag iduće sezone nastupati u višem rangu. Veliki je to uspjeh za momčad sa sjevera Istre, koja je u samo 2 godine preskočila 2 ranga. Čestitamo obima ekipama.
Dragi gledatelji, nalazimo se u Peruškima sa friškim prvacima druge županijske lige. S moje lijeve strane kapetan i član uprave Josip Peruško, s desne strane Dragan Mihalić, također član uprave i dokapetan ove ekipe. Čestitke obojici. Josipe, prvo ćemo s tobom popričati od malih nogu koračaš ovim terenima. Kako si ti vidio ovu cijelu sezonu i ovaj povijesni uspjeh za vaše selo? Pozdrav svima. Ovo je bio san snova zapravo, pogotovo zato što sam tu cijeli život zapravo na ovom terenu sam odrastao i sigurno da je ovo jedna ono, jedna kruna svog rada i truda, ulaganja u cijelu neki moj nogometni put. Sezona je bila dosta duga i naporna. Mi smo bili relativno stvarno onako dosta i opušteni. Nismo se stvarno zamarali ničim pretjerano, nikakvim rezultatima. Nismo si dali da nas euforija neka ponese. Uživali smo u svakom pojedinom trenutku, u svakoj pobjedi, pa čak i u lošim rezultatima smo isto znali se izdići i napraviti neki si štimung da se bolje osjećamo. Tako da više puta smo rekli da smo mi u nekom svom filmu, tako da stvarno smo bili bez ikakvog opterećenja, presinga i imperativa, išli smo utakmicu po utakmicu, znali smo ono što nam je čini, to je dati sve od sebe u svakoj utakmici bez ikakvog kompromisa i mislim da smo na kraju u tome svemu uspjeli i da nas je taj rad i naš pristup i naravno prije svega i neka kemija u ekipi dovela do toga da smo ipak zasluženo uzeli ovaj pehar. Vratit ćemo se na tu kemiju uskoro opet s tobom Josipe, sada ćemo se malo preseliti kod Dragana da dobijemo dojmove sa zadnje kola koje je odigrano u Krnici. Pobjedili ste Umaga 2:1, bila je teška utakmica, krenuli ste sa minusom od 0:1, tu vam je vjerujem pomogla i publika, ali evo želimo od tebe čuti dojmove kako je bilo u terenu. Pa u terenu je bilo teško, ali ušli smo u utakmicu odlično, mislim od prve minute da smo zavladali terenom. Dobili smo gol iz jedne polu šanse njihove, ali nismo popuštali, mislim da smo svih 90 minuta bili bolji na terenu i da smo zasluženo pobjedili. Ambijent je bio fenomenalan, da li si očekivao da će biti ovoliko ljudi, da će ovoliko ljudi dati podršku i da stvarno ljudi osjećaju koliko velik rezultat imate pred sobom? Pa vjerovao sam da će ambijent biti odličan jer nas navijači prate cijelu sezonu, ali ovu nedjelju stvarno je bilo savršeno i još jednom hvala navijačima na podršci. Evo, pozdrav svima navijačima i simpatizerima NK Peruški, sada ćemo se opet preseliti kod Josipa. Možeš li nam reći da li ste se vi kao ekipa potajno nadali da ćete i završiti na prvom mjestu? Što se tiče nadanja nekih ciljeva Peruški u ovoj protekloj sezoni, mi smo imali svoj neki cilj, gornja polovica lige. Smatramo da tamo s ovim igračkim kadrom apsolutno i pripadamo. Pa mislim da je i ovo jedan i od isto onako bitnih razloga zašto smo na kraju i osvojili, zato što nismo imali neki pritisak na leđima, nismo imali opterećenje, uživali smo u svakom trenutku, borili se i igrali nogomet. Cilj neki je bio otprilike 23-4 boda po polusezoni, mogu reći da smo ga dobrano i premašili i to je na kraju rezultiralo i ovim triumfom. Lijepo je to čuti, a sada ćemo se prebaciti na treninge i upravo ćemo popričati s dečkom koje možemo nabrojati na prste jedne ruke koliko je treninga izostao u svim ovim sezonama. To dovoljno i govori koliko je napredovao u igri. Dragan, evo, koliko ti vidiš taj svoj napredak u tih 12 godina od kad si u klubu napornim treniranjem i kako ste vi trenirali svih ovih godina, posebno ovu sezonu kada ste dignuli pehar? Pa prije svega htio bih reći da evo, sad ove sezone treniramo 3 puta tjedno, znači utorak, četvrtak i petak. Utorkom je malo jači trkački trening, četvrtak i petak je više tehničko-taktički trening. Pa dobro, ove sezone me potrefilo i popodnevne smjene, tako da nisam bio baš toliko često na treningu, ali svaki trening gledam biti prisutan, jer jedino tako vidim napredak od sebe.
zaista je šteta da vas nećemo imati priliku gledati sljedeće sezone u prvoj županijskoj ligi, ali vjerujem da bez obzira na to da ste gladni da ponovno podignete ovu istu titulu sljedeće sezone. Pa sigurno, zašto ne, uz malo sreće i rad koji do sada, mislim da možemo i sljedeće godine biti u vrhu, ako ne i prvaci. Jer kako kažu, osvojiti titulu je teško, ali obraniti titulu je još teže. Da li očekuješ neka pojačanja još u svojoj ekipi, mlada domaća, ili misliš da će tvoja ekipa nastaviti u ovom rosteru i sljedeće sezone? Pa prije svega nadam se da će svi igrači ostati na okupu, a svaki igrač je dobro došao, tako da... Mislim da smo ušli u srž ove ekipe i osjetili kako svako selo koje želi uspjeti u nogometu i podizati trofeje mora disati. Upravo ovi dečki su primjeri i svi njihovi su igrači i članovi uprave. Mi ćemo sa time zatvoriti ovaj razgovor sa Josipom i sa Draganom, čestitati im još jednom na tituli i želimo vam puno zdravlja i sreće vama i cijeloj ekipi, da sljedeće sezone opet, ako Bog da, podignete pehar i obranite titulu. Iskoristio bih ovu priliku da se zahvalim upravi kluba, našem legendarnom treneru Adrijanu Beliju, suigračima i navijačima bez kojih ovaj uspjeh ne bi bio moguć. Pa evo, pošto ove godine i simbolično slavimo ovih 50 godina, okruglih 50 godina rada kluba, tako da i ovaj naslov je došao, možemo reći, u pravo vrijeme. Želim se zahvaliti svim članovima kluba, da li kao igračima, da li kao uprave od davne 1972. Bez, svi oni imaju zapravo neki svoj udio u ovome, tako da smatram da je ovo jedan od motiva za rad u klubu i dalje, za neke naredne mlađe generacije, i od srca im jedno veliko hvala. NK Dinamo je prvenstvo završio na prvom mjestu s 48 bodova, dok je Vižinada na drugom s 43. Na trećem mjestu nalazi se Momjan, dok je na četvrtom ekipa NK Babići s 24 boda. Marušići imaju 22 boda na petom mjestu, a jedno mjesto manje sa istim brojem bodova pripalo je Gružnjan Oprtalj. Zadnje dvije momčadi su Savudrije Moela, svaka sa po 9 bodova. Lista strijelaca dala je odgovor na pitanje tko je najviše zgoditaka postigao ove sezone, a to je u konačnici pripalo Ritoši iz Vižinade. Na drugom je mjestu Vidaković iz Dinama, dok treće s 12 golova dijele Pasar i Reljić. Dolazimo do najboljih 11 treće županijske skupine Sjever, čije konce drže izbornici Goran Miljuš i Dalibor Radešić. Formacija 4-2-3-1 počinje s Govanom Kranjecom, a ispred njega su Pincin, Makovac, Perhati i Nesimi. Dva zadnja vezna, Pilat i Katalenić, polušpica Pasar, bočni napadači Đuđević i Radin, a najistoreniji je Ritoša. Konačna tablica prvenstva izgleda ovako. Naslov prvaka još je ranije osigurala Marčana s 45 bodova, a na drugom mjestu se nalazi Peroj s 36. Treće mjesto pripalo je Galižani, koje s 3 boda više pobjegla ekipi iz Raše. Valdebek peti s 26 bodova, a Cemen šesti s jednim bodom manje. Polet i Manje dvorci imaju jednaki broj bodova, a nalaze se na 7. odnosno 8. mjestu. Barban je s 10 bodova na 9. mjestu, a zadnja pozicija pripala ekipi Šišana, koja je u cijeloj sezoni skupila samo 2 boda. Perojski Vučetić nadmašio je ovu ligu i pravo je čudo zašto ne igra u višem rangu. Najbolji strijelac tako je skupio 19 golova, a dva manje u konačnom poretku ima Mulavdić iz Raše sa 17 goditaka. Treća županijska liga skupine Jug dala je idealnih 11 pod vodstvom Gorana Kostića u formaciji 4-4-2. Prvi golman Pletikos, a obranu čine Skoko, Tonicu Kon, Đekić i Matija Radolović. U vezi odlična četvorka Belušić, Buzem, Dragešić i najbolji igrač lige Agaj. Dva isturena napadača su Nikola Vučetić i Mulavdić. S nama je trener NK Marčane Goran Kostić. Čestitke na naslovu prvaka. Recite nam kako ste vi vidjeli ovu sezonu. Dobar dan. Evo,
kao što sam i u vašoj emisiji Korler izjavio, sezona je bila dosta izazovna. Bila je dosta za nas u upravi, mislim za dečko iz uprave i meni kao treneru bilo je dosta stresna. Imali smo, htjeli ne htjeli, malo i mediji su nas proglasili favoritom, imali smo taj pritisak i htjeli smo baš ući u taj viši rang. Na kraju smo uspjeli, neizmjerno sam sretan zbog toga, kao svi u klubu i kao cijelo selo. Završili ste na prvom mjestu sa samo jednim porazom uz nevjerojatan podatak da ste cijelu sezonu primili samo 13 golova, a zabili čak 57. Pa dobro, evo, to su ti statistički podaci koji govore da smo stvarno izdominirali ligom, to sam više puta rekao, od prvog kola smo bili prvi, imamo najbolju gol razliku, najviše golova smo dali i najmanje primili, najbolja gostujuća ekipa, najbolja domaća ekipa, svi međusobno, u međusobnim susretima sa svima smo bolji, bez obzira na te statistički gledano jako malo golova smo dobili, to je jedan dio gdje mi moramo najviše raditi, to je na obrani i tražimo sad tu neka rješenja. Ti 13 golova što smo dobili, može jedan i uzrok što nisu tako kvalitetni napadači, pa dosta toga su neke ekipe i promašile protiv nas. Sljedeće što nisam bio zadovoljan je to bilo baš sa obranom, ali generalno kad sam u prvi sam zadovoljan sa svime, ali evo, tu svjesni smo i to je dobro da znamo na čemu trebamo raditi da bi bili bolji sljedeće godine. Poznavatelji nogometnih prilika kažu da ste od prosječne ekipe stvorili stroj za golove. Neki čak govore da ova ekipa ima kapaciteti za prvu županijsku. Slažete li se s takvim opisom? Pa dobro, djelomično se slažem. Što se tiče, ja ovim dečkima vjerujem, stvarno imamo 7-8 igrača od prošle godine kada je Marčana bila osma na ljestvici i kod njih je evidentan napredak, to je malo smo ozbiljnije radili, ne ozbiljnije, nego dosta dobro smo radili za taj rang takmičenja, doveli smo cilja na dva pojačanja, tri koji su da donijeli kvalitetu. Zadnji put kad smo razgovarali sa vama, napomenuli ste da se ovdje nogomet živi i da cijelo mjesto diše kao jedno. Je li to tajna uspjeha ove sezone? Je, to je jedan od razloga, jer stvarno bio je pritisak i od strane gdje god kad smo znali ići posle tekme, prije tekme, ljudi ovdje kad me sretne u Marčanci, u gradu, uvijek su govorili Kole, moramo biti prvi i dosta više navrata sam dečkima rekao, kad smo završavali te neke sastanke i pripreme pred utakmicu, sam rekao dečki kako ćemo izaći, kako ćemo doći u selo ako danas ne ostvarimo rezultat, pobjedu, da bi mene bilo prvo sram zbog tih ljudi koji stvarno žive. Tamo su svi volonteri, svi vole klub, vratili smo navijače, ova nova uprava je vratila navijače, imali smo uvijek podršku, pratili su nas i na gostovanjima, tako da su nam oni dali dobar vjetar u leđa i oni sigurno isto imaju zasluge za ovo prvo mjesto. Sada slijedi mali odmor pa onda pripreme za iduću sezonu. Možete li nam otkriti hoćemo li vidjeti pojačanja u momčadi, je li itko od igrača najavio odlazak? Ma, s ovim igračkim kadrom sam čak ja i zadovoljan i nemam straha, evo sad sam pogledao malo Peruške, derbi Peruške i Umag i smatram da ta Marčana i ova ekipa možemo, neki će kazati da sam preveliki optimista, ja stvarno u toj ekipi vjerujem i nadam se da možemo biti u gornjem dijelu takmičenja, znači da budemo među prvih pet ekipa s ovim kadrom, ali poročilo se, vidi se i da je dobra atmosfera, da se dobro radi i radimo na pojačanjima, nadam se da će svi igrači ostati. Sad ćemo, čekali smo da završi to prvenstvo i da obavit ćemo razgovore sa par pojačanja što mislimo da će nam pomoć. Gledamo i igračke kvalitete, ali gledamo prvenstveno i ljudske kvalitete, znači ne želimo dovesti nekog pojedinca koji će narušiti tu atmosferu što imamo dobro. Znači, nekako bi gledali da dovedemo 2-3 pojačanja, ali da nam ostanu ovi dečki. Ako neko želi otići dalje, mi mu ne možemo to zabraniti, niti ćemo nekom zamjeriti.
jer svi su dali doprinos ove godine da budemo prvaci, neka svako bude sretan, neka svako igra gdje želi, ali evo, nadam se da će svi dečki ostati. Čestitam još jedno i hvala na gostovanju u emisiji, želimo vam puno sreće u idućoj sezoni. Hvala još jedan po što pratite nas, evo, nadam se da ćemo sljedeće godine ovo vrijeme govoriti da je Marčana prvo županijski ligaš. U emisiji Korner ugostili smo još jedno poznate lice, s nama je Arjen Aga iz NK Marčana. Arjane, kako ocjenjuješ ovu sezonu? Za mene je klub čista petica, ostvarili smo sve ciljeve, osvojili smo naslov. Vratili smo publiku na naš kampo i mislim da bolje nismo mogli od toga. Na kraju sezone došla i nagrada za najboljeg igrača, ne samo to, nego vidimo vas i u početnoj postavi najboljih 11-orice 3. županijske lige skupine Jug. Kako gledaš na ta priznanja? Uvijek je lijepo dobiti nagradu od igrača i trenera protiv kojih si igrao, ali isto tako bi se zahvalio mojim suigračima i naravno treneru Kostiću, bez tega to ne bi bilo moguće. Moramo pitati, najljepši trenutak ove sezone? Pa definitivno utakmica s Perojem, gdje smo gubili 2-0 na poluvremenu i okrenuli na 3-2 i mislim da je ta utakmica prelomila prvenstvo. Moramo također pitati, bez obzira što ste uvjerljivo osvojili naslov prvaka, dojam je da se ipak kvaliteta nogometa u 3. županijsku diže iz godine u godinu. Pa mislim da da puno igrača koji su igrali 3-4 ligu igraju sad 3. županijsku, a isto tako i kad vidite tih prvih 11 3. županijske, mislim da komotno bi ostali u 1. županijskoj ligi. Razgovarali smo s trenerom Kostićem koji je napomenuo kako je za ovaj uspjeh prije svega zaslužna odlična atmosfera u ekipi, naporni rad i činjenica da se ekipa svaku utakmicu baca na glavu. Mislim da bolje atmosfere nikad nisam igrao od kad igram nogomet, da imamo možda čak i više fešta nego treninga i tako da je svaku utakmicu gušt igrati. S obzirom na odlične partije ove sezone, možeš li nam otkriti jesu li stigle neke bogate ponude drugih klubova ili ćeš ipak nastaviti karijeru u Marčani? Iskreno nisu stigle ponude, a i da su stigle, da mislim da ne idem nigdje iz Marčane do veterana sigurno. Hvala na gostovanju u emisiji. Sempre Quiz Streams je, osim aktivnog praćenja utakmica i detaljnih izvještaja, ove sezone vodio računa i o statistici županijskih liga. Kako to izgleda, pogledajte u nastavku.
Za kraj, dragi gledatelji, red je da se prvenstveno zahvalimo što ste bili s nama ovih 11 emisija Kornera. Naše su kamere proputovale cijelu Istru, posjetile klubove od 3. HNL Zapad pa do 3. Županijske lige. Bila je ovo izazovna prva sezona u kojima je bilo i lijepih i teških trenutaka. Za nas nema pauze, krećemo s pripremama za nove, zanimljive priloge i izvještaje s nogometnih terena i zato s nestrpljenjem očekujemo novu sezonu natjecanja. Do neke iduće prilike, sportski pozdrav od cijele ekipe Sempre Qui Streamsa.